Dan poslije dana za povijest velike hrvatske pobjede u Vrlici je uspostavljena hrvatska civilna vlast. Županijski je stožer civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije na čelu s županom Krunom Peronjom započeo s osiguravanjem uvjeta za povratak više od 3000 prognanih Vrličana u rodni kraj. Zadaće su, naglašeno je, uspostava lokalne samouprave, obnova zdravstvene stanice, škole, električnih, vodovodnih i telefonskih instalacija, no ponajprije osiguravanje i razminiranje terena. Toku današnjeg i sutrašnjeg dana bit će sve pojedino raščišćeno što se tiče objekata koje radi ekipa iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Splitsko-dalmatinska županija više nema okupiranih dijelova. Dakle, Vrlika je konačno u punom sastavu Splitsko-dalmatinske županije i Hrvatske države. U vrličkom zaseoku Vatovanje bilježimo i radostan susret majke i sina koji se nisu vidjeli pune 4 godine. Ja sam se bojio da neću živ. Hvala Bogu, mola se Boga, vajk da nađem se živ. Želim da vidim dicu, sama dicu da vidim moju. Dobro je. Ja sam sretan, presretan. I u Kijevu, čijih 1000 prognanika nestrpljivo čeka povratak i obnovu popaljenih ognjišta, uspostavljena je hrvatska vlast. Utemeljena je postaja granične policije. To znači da će se narod već vraćati u Kijevo, da ima sad civilnu vlast, da moramo sve riješiti ove probleme što smo dosad nismo mogli rješavati, pošto nismo mogli biti tu. Sad će biti sve normalno, sve će teći živo dalje. Mi smo sad tu, očekujemo prognanike, spremni smo prihvatiti sve izazove koji nas očekuju. Nadamo se da će Kijevo biti bolje, ljepše, veće, da će biti više ljudi. Osloboditelji Kijeva nakon neprospavanih noći i uspjeha, kojega smo svi očekivali, zaslužili su odmor, no snage za pjesmu ima. Na izvoru rijeke Čikole stala braća da obrane naše domove. Ovo je kao neki san, ne znam, ja se isto osjećam posve uzbuđeno. Danas sam baš bio u Kninu, nekako, stvarno ovo smo 5 godina čekali i stvarno nam se san ostvario. Kamera Hrvatske televizije po prvi puta je snimila miniranu kijevsku crkvu Svetog Mihovila, koju je srpski agresor razrušio još 1991. godine. Bestijalnosti tu nije bilo kraja. U potrazi za zlatnim predmetima i dragocjenostima otvarani su i grobovi.